Earth. Zovem se Michelle Salome Kursar i ove godine imam čast predstavljati Hrvatsku na svjetskom izboru Miss Earth Croatia 2023. Rođena sam i odrasla sam u Puli. Imam 23 godine. Od malih nogu trenirala sam ritmičku gimnastiku, zatim od svoje 10. godine sam pronašla svoj identitet na kazališnim daskama. Istarsko narodno kazalište je postao moj drugi dom i uvijek i zauvijek će ostati mjesto na kojem sam odgojena i odrasla. Moja najveća potpora su moji roditelji. Oduvijek smo obožavali provoditi svoje slobodno vrijeme u prirodi. Da li to bilo na plaži, u šumi ili na planinama. Jedna od aktivnosti koje smo najviše voljeli bilo je skijanje. Učili su me koliko je bitno biti jedno s prirodom. Od malena voljela sam pratiti Discovery Channel i National Geographic. Provodila bih sate na njima i svaki dan saznala nešto novo o našoj majci prirodi. Toliko sam bila fascinirana životinjama da mi u jednom trenutku bila želja postati veterinarka. Pohađala sam talijanski vrtić i osnovnu školu. Nakon toga se moje usmjerenje koncentriralo na komercijalista. U svijetu modelinga sam ušla sasvim slučajno nakon jedne haljine koju sam nosila na svojoj maturalnoj večeri. I tako je krenula moja priča. Iako, da pitate mog tatu, on je mene oduvijek vidio u ovom svijetu.